Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Krasan cvijet iz Bačetine. Jako lijepi cvijet. Izgleda kao ruža. Ono bude ovoga zvala skoro kad ima one bobice tam zapravo za plotom, ono bu žuta, ono je zapravo za živicu. Još moram te grmove oblikovati, a sad ne znam, možda mi bi došao čovjek da mi to poreže sa škarama. Nisam baš vješta, onda sam tužna kad mi ova ruža nije potjerala, ne znam zake. Ta. A tako sam se veselila, takva lijepa. Do sljedećeg susreta. Bog. Imam da vam to tako. Dvorište. Kad bi rekla vam je isto to.